U Ahmićima je danas obilježena 30. godišnjica od strašnog zločina u kojem su pripadnici HVO-a ubili 116 bošnjačkih civila, od toga 11 djece. Akcija kodnog naziva 48 sati praha i pepela počela je rano ujutru nakon sabah namaza, a predvodio ju je osuđeni ratni zločinac Dario Kordić. Najmlađa žrtva ovog masakra bila je tromjesečna beba. Prvi koji je ušao u zapaljene i razrušene Ahmiće bio je Bob Stewart, oficir Britanske kraljevske armije u okviru mirovnih snaga UN-a. Tada je plakao nad užasom koji je zatekao. Kamere su zabilježile njegove suze. 30 godina kasnije sa Ljiljanom na reveru kazao je da prizori koje je tada vidio razum ne može pojmiti. I nakon 30 godina bol ne jenjava. 16. aprila 1993. godine u 4 sata ujutro na sabah namaz pripadnici HVO-a u zločinačkoj akciji kodnog naziva 48 sati pepela i dima ubili su 116 osoba. Zapalili su selo pored Viteza s ciljem njegovog potpunog uništavanja. Među žrtvama su bili ljudi svih dobnih skupina, a najviše boli činjenica da je najmlađa žrtva bila tromjesečna beba, dok je najstarija imala 82 godine. Bob Stewart, britanski je pukovnik koji je prvi ušao u Ahmiće i snimio posljedice krvavog zločina, a danas se prisjeća tih trenutaka. Nisam mogao vjerovati da u zemlji poput Bosne ubijaju muškarce, žene i djecu. I'm absolutely horrified. It looks like the father and the son try to defend the mother and the daughters being in the cellars. The father and the son possibly shot and then burnt upstairs, and then someone has deliberately set fire to the cellar. The soldiers on the hill, they were da u Ahmićima ubijaju žene i djecu. Za strašni zločin u Ahmićima osuđeni su Dario Kordić na 25 godina zatvora, zatim Zoran Mirjani i Vlatko Kupreškić na 6 do 10 godina, ali su novom presudom 2001. godine oslobođeni optužbi, Miroslav Bralo na 20 godina zatvora, Paško Ljubičić na 8 godina zatvora, ali nakon odležane 2/3 pušten je na slobodu, te Tihomir Blaškić koji je osuđen na 9 godina. Zapovjednik HVO-a Dario Kordić, nakon što je odslužio 2/3 kazne, pušten je na slobodu. Ono što je posebno poražavajuće jeste da pojedini političari i danas slave i veličaju ovog ratnog zločinca. Šetnjom Put istine i sjećanja počelo je obilježavanje 30. godišnjice od masakra nad bošnjačkim civilima u Ahmićima. Počast su odale brojne zvanice, ali i preživjeli. Kultura sjećanja ne smije nikada biti izbrisana, sa njenim postojanjem pamtimo sve nevine žrtve i čuvamo nove generacije od ponavljanja zla. Kulturom sjećanja borimo se za demokratsko društvo u kojem neće biti poricanja, revizionizma i negacionizma. The crimes committed za zločine počinjene prije 3 decenije sudilo se u većem broju predmeta pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju, MKSJ. Ta jurisprudencija je nedvosmisleno utvrdila da su napadi na Ahmiće i druga mjesta u dolini Lašve bili dio šire vojne kampanje, čija je namjera bila da se ta regija etnički očisti od muslimanskog stanovništva. Za svega nekoliko sati vojnici, bosanski Hrvati, ubili su više od 100 stanovnika ovog sela, uključujući žene i djecu, uništili preko 160 kuća i 2 džamije i pobili 100. Ahmići, još jedna od rana u srcu Bosne i Hercegovine. Ovaj podmukao, neljudski, jedan od najvećih zločina u historiji Bosne i Hercegovine nikada se ne smije zaboraviti.
Bošnjaci se danas prisjećaju Ahmića, a Hrvati Trusine. Tog 16. aprila 1993. pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine ubili su 22 Hrvata, od toga 15 civila i 7 pripadnika HVO-a. Polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća odata je počast žrtvama ovog strašnog zločina uz poruku da Trusina treba biti opomena da se više nikada i nigdje ne dogodi zločin. Danas je, evo, 30. obljetnica zločina koji se dogodio ovdje prije 30 godina. Jako je važno sjećati se tih događaja, jako je važno govoriti istinu o tim događajima. Važno je radi žrtava koje su tu pale, važno je radi njihovih obitelji, važno je radi svih nas, da bismo razvijali svijest o tome koliko je zapravo važno graditi mir, voditi računa o tome. Još jedan put zatražimo od nadležnih organa da riješe ovaj slučaj, da se pronađu počinitelji kako bi ove žrtve počivale u miru. Naravno, ovo je opomena svima nama što je to rat i kakve tužne i užasne posljedice rat donosi. Nekad bilo je, da Bog da se nikad više ne ponovi. Isto tako se sjećamo stradalih Bošnjaka koji se desio na današnji dan u selu Ahmići. Znači, žrtve, trebamo se sjećati naših poginulih, obilježavati, znači ne zaboraviti ih, a isto tako slati poruku čitavom svijetu da se više nikad i nigdje ne dogodi nikakav zločin. Ova bol nikad neće prestati. Ali ja sam oprostila, zaboraviti ne mogu. Svaki zločin treba osuditi, ma s koje strane on dolazio. Ja bih želio danas poručiti da je poruka Trusine istina i pravda, legitimna istina i pravda u ljubavi. Kad svi budemo govorili istinu i samo istinu, mi ćemo i napredovati i ovo društvo će napredovati, a dok budemo nasjedali na izvrsne prodavače magle, nema ni istine, ni pravde, ni ljubavi.